sastanak je trajao neko određeno vrijeme, prošli smo kroz sve one teme koje su od zajedničkog interesa i dogovorili smo nekakve stvari. Kao prvo, rekao bih da kada je riječ o uredbi o koeficijentima, da je ona zajedničkim snagama i izrađena i da je već ranije upućena u zakonom propisanu proceduru u završnoj fazi međuresornog usuglašavanja. Međutim, dodatno smo si dodali rok do 28. travnja kao zadnjeg datuma kojeg bi ta uredba trebala stupiti na snagu. Kao što smo i ranije komentirali, ta uredba odnosi se na izjednačavanje određenih koeficijenata užih specijalizacija i specijalizacija u bolničkom zdravstvenom sustavu, zatim na izjednačavanje koeficijenata specijalista u bolničkom i izvanbolničkom sustavu, isto tako specijalizantima kao najmlađim liječnicima u sustavu podiže se koeficijent za 10%, ali isto tako predlaže se povećanje koeficijenta doktorima medicine, doktorima dentalne medicine, magistrima farmacije i magistrima biokemije koji nemaju specijalizaciju za 10% povećanja. Postoje još određene elementi koji se odnose na izmjene u uredbi, a sve to već ranije bilo na neki način iskomunicirano. Mi smo u dobroj vjeri još jednom rekli da ćemo se sa definitivnim prijedlogom uredbe naći sutra u ministarstvu, pročekirati ga i završiti tu zakonom propisanu proceduru. Tako da na taj način smo jednu od zahtjeva i onih točaka koji su bili prijeporni riješili. Nadalje, kada je riječ o ugovornim obavezama za prijevremeni raskid radnog odnosa po završenim specijalizacijama, također smo dugo o tome razgovarali i naš zajednički zadatak je kako izbalansirati javni interes i na neki način mogućnost mladog liječnika da sam odabere svoj životni put, odnosno put u zdravstvenom sustavu. Stoga smo rekli da ćemo pro futuro ipak liberalizirati te ugovorne obaveze izmjenama Zakona o zdravstvenoj zaštiti, a određenim pravnim aktima probati riješiti sve ove postojeće stanje za sve one već postojeće ugovore koje su još uvijek vrijedeće, ali kao što sam napomenuo, pri tome braneći javni interes, odnosno javno-zdravstveni sustav, jer na neki način kao ministar i kao vlada odgovorni smo voditi računa o zaštiti istoga, sve u sklopu brige za naše pacijente. Međutim, uopće ne sumnjam da ćemo u određenom suglasju moći iznjedriti određene rješenja koja će biti možda zadovoljavajuće za sve dionike sustava. Kada je riječ o vremensko-kadrovskim normativima, odnosno planu i programu mjera zdravstvene zaštite, mislim da smo usuglašeno zaključili da današnji i sadašnji plan i program nije optimalan, da ga treba revidirati, te smo se dogovorili da ćemo svi skupa u suglasju, uključujući još predstavnike poslodavaca i zdravstvenih ustanova, revidirati postojeći plan i program mjera zdravstvene zaštite, a rok do kojeg bi to trebali napraviti je 1.10. ove godine. Isto tako, po mnogima i najvažnije pitanje je pitanje Zakona o radnom pravnom statusu liječnika. I u tom kontekstu ova vlada i ja osobno kao ministar nemamo nikakve dvojbe. U konačnici taj isti zakon je u planu zakonodavnih aktivnosti ove vlade. Međutim, ono što je bio prijepor je izrada novog zakona o plaćama u državnim i javnim službama koji pokriva dio nadležnosti ovog zakona. Stoga smo se dogovorili da ćemo paralelno raditi na izradi oba zakonska prijedloga kada vidimo koje zakonske odredbe će iznjedriti zakon o plaćama u državnim i javnim službama, onda ćemo ta pitanja dodatno regulirati eventualno u zakonu o radnom pravnom statusu liječnika. I sve skupa uzimajući u obzir činjenicu da su liječnici ipak temeljni nosioci zdravstvenog sustava. Prema tome, ukoliko ste pratili moje izjave zadnjih nekoliko mjeseci, mislim da sve ono što smo i do sada govorili je na tragu današnjih rješenja, osim što smo danas dodatno
definirali da ćemo pristupiti izmjenama ovih ugovornih obveza za prijevremeni raskid radnog odnosa po završenim specijalizacijama, jer je to nešto što meni nije bilo inicijalno imanentno. Međutim, zaključak sa današnjeg sastanka je također da je to nešto o čemu bi trebali razmotriti, ali ponovit ću i od toga neću odustati, da na taj način moramo štititi javnozdravstveni sustav. Evo, više manje to je to. Ukoliko se neko od vas pita koji su to razlozi zašto bi nam bio potreban zakon o ravnopravnom statusu liječnika, ako se ne odnose na samo materijalna prava, odnosno nazivali to plaće, primanja ili koeficijente, sasvim nebitno, su neki elementi koji su doista utemeljeni, a odnose se na specifičnost liječničke profesije, a to je u prvom redu reguliranje iznimno velikog broja prekovremenih sati koje liječnici u ovom slučaju i u današnjem trenutku realiziraju mimo limita koji to zakon dopušta. To je nešto što svakako trebamo riješiti ovim zakonom. Zatim, model privlačenja liječnika u manje atraktivne sredine, što je zajednički izazov svima nama skupa, kao i krovnim liječničkim organizacijama, isto tako nama u vladi, meni u ministarstvu, ali i lokalnoj zajednici će biti od iznimne važnosti da sagledamo pro futuro određene modele privlačenja mladih liječnika, jer je to izazov kojim se susreće čitava Europa. I još nešto što je specifičnost zdravstvene struke, odnosno liječnika, liječničke struke, je veliki broj i dežurstva i pripravnosti koje također moramo sagledati sa jednog zakonodavnog elementa. Sve su to specifičnosti liječničke struke koje ćemo nastojati riješiti ovim zakonom, tako da ono što je odlučeno da kao i do sada, i to je bila jedna od opcija koja je mislim i zadnji put na našem zajedničkom sastanku iznjedrena, to da se paralelno kreće u izradu ova dva zakona koje reguliraju zdravstvenu profesiju. Evo, toliko od mene. Mislim da je razgovor bio konstruktivan i da jedino tako možemo i moramo zajedno dole, zajedno dalje, a sve za dobrobit hrvatskog zdravstvenog sustava i naših pacijenata. Evo, hvala vam.